Evo, nakon utakmice 33. kola Split Rijeka 2-2 u jednoj teškoj, tvrdoj utakmici, s nama je kapetan Rijeke Josipe Brezovec. Josipe, kako ste vidjeli utakmicu? Pa sigurno smo ušli u utakmicu jako dobro, pogotovo prvo poluvrijeme, igrali smo jako dobro i onda smo dobili te golove, ali pokazali smo jedan karakter kako se bori za Rijeku i izdržali do kraja, mada nije bilo lako jer to nisu bili samo sportski uvjeti, vidjeli su svi šta su dobacivali njihovi igrači, ali to nije ova sramota i nije ova kultura, pa ako im je to na čast, neka se dalje bave takvim stvarima, ali mi smo pokazali i kulturu i kako se igra nogomet i profesionalni odnos. Hvala. Dosta.